U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braća i sestre, srdačno vas pozdravljam na početku i ovog središnjeg današnjeg euharistijskog slavlja u koji vjerujem želimo ući otvorena srca kako bi osnaženi Božjom blizinom naša vjera i naš život bili predivan odsjaj tog zajedničkog božansko-ljudskog života. Posebno pozdravljam i vas, štovani gledatelji Vinkovačke plave televizije, koji poradi nemogućnosti da budete nazočni ovdje ili u svojim crkvama, pratite euharistijsko slavlje putem malih ekrana. Dok vam zahvaljujem za vašu ljubav, za vaše trpljenje, za vaše boli koje prikazujete Gospodinu, za posvećenje i obraćanje ljudskoga roda, pred Boga danas stavljam i sve vas, vaše mile i drage. Pa da bismo u ovoj školi Gospodina našega i učitelja Isusa Krista i danas osnažili svoj životni dah i učvrstili korak, uđimo u ovo tajstvo spasanja molitvom radosnog i poniznog kršćanina. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Slava Bogu na visini. Thank you.
Pomolimo se. Bože, onima koji te ljube, pripravio si nevidljiva dobra. Daj nam smisao za pravu ljubav, da tebe u svemu i nadasve volimo, te postignemo tvoja obećanja koja nadilaze svaku želju. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori Gospodin. Držite se prava i činite pravdu, jer će uskoro doći moj spas i objaviti se moja pravednost. A sinove tuđinske koji prisadoše uz Gospodina da mu služe i da ljube ime Gospodnje i da mu budu službenici, sve koji poštuju subotu i ne uskvrnjuje i postojani su u savezu mojem, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti u svojem domu molitve. Njihove žrtve paljenice i klanice bit će ugodne na mojem žrtveniku, jer će se dom moj zvati dom molitve za sve narode. Riječ Gospodnja. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas, obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala puteve tvoje, svi puci tvoje spasenje. Nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno i narode vodiš na zemlji. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Bog nas blagoslovio, Bog naš, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, vama poganima velim, ja kao apostol pogana službu svoju proslavljam, ne bili na ljubomor izazvao njih, tijelo svoje i spasio neke od njih. Jer ako njihovo odbačenje i izmirenje svijeta, što će li biti njihovo prihvaćanje, ako ne oživljenje od mrtvih? Ta neopozivi su dari i poziv Božji. Doista, kao što vi nekoć bijaste neposlušni Bogu, a sada po njihovoj neposlušnosti zadobiste milosrđe, tako i oni sada po milosrđu vama iskazanu posadoše neposlušni, da i oni sada zadobiju milosrđe. Jer Bog je sve zatvorio neposlušnost da se svima smiluje. Riječ Gospodnja. Thank you.
Isus je propovjedao evanđelje o kraljevstvu i liječio svaku nemoć u narodu. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. U ono vrijeme ode Isus i povuče se u krajeve Tirske i Sidonske. I gle, žena neka Kananka iz onih krajeva iziđe vičući: smiluj mi se, gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. Ali on joj ne uzvrati ni riječi. Pristupe mu na to učenici te ga moljahu: udovolji joj, jer viče za nama. On odgovori: poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ali ona priđe, pokloni mu se ničice i kaže: gospodine, pomozi mi. On odgovori: ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona će: da, gospodine, ali psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj Isus reče: o ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. I ozdravio ih kći toga časa. Riječ gospodnja. Predrage u Kristu, evo nas ponovno, kako rekoh na početku našeg susreta s Bogom i s braćom i sestrama, pa i ovako okupljeni u ovom prostoru, no i s onom braćom i sestrama koji nas prate putem Plave Vinkovačke televizije u školi Isusa Krista. I opet gospodin se povlači. Slušamo već nekoliko nedjelja kako se povlači u molitvu, u osamu, u onu životnu stvarnost koja mu dopušta da uđe on kao Bog u očevu blizinu i u toj blizini traži snagu i jako završenje svoga poslanja. Sada se povlači u poganske krajeve, želići prvoučenicima polako dati do znanja da je došao ne samo izgubljenim ovcama doma Izraelova, nego će se njegov dom zvati dom molitve za sve narode. Neka te slave, narodi Bože, svi narodi neka te slave. I odlazi u poganski kraj. Vjerujem da je kao Bog znao što će se odviti i dogoditi. Prilazimo dosta bučno, pa i energično, žena, majka, a ja bih rekao i kraljica. Žena čija čerka već godinama boluje, opsjednuta je, a mati mora gledati svu patnju, bol i nemir vlastitoga djeteta. Ljubav koja se susreće s patnjom bližnjih ne može mirovati. Ona traži načina kako da se ta bol ublaži, kako da taj križ bude pretvoren u uskrsni život. Ide Kristu: Isuse, sine Davida, smiluj mi se, kći mi je teško opsjednuta, kći mi je teško bolesna. Isuse, ako možeš razumjeti majčinu bol i ljubav, učini nešto, jer ja više nemam snage gledati muku i bol svoga djeteta. Taj krik, ta molitva, to pouzdanje ukazuje i pokazuje da se je na neki način sva pretvorila u molitvu i ona viče.
Što bi se dogodilo, brate i sestro, da sada netko od nas ovdje sabranih ili netko s trga uđe u crkvu i počne vikati i ulikati: Isuse, sine Davida, smiluj mi se, čiji sin, obitelj, zajednica mi je teško bolesna. Mislim da bismo reagirali kao apostoli. Gospodine, ajde molim te, učini ono što traži da nas ne sramoti. Pa vidiš kako se dere, uznemiruje nas. Mnogi su je, vjerujem, i izvan apostolske zajednice željeli zaustaviti, jer takav način kršćanskog života stvara nemir u onima koji su se u svom kristovskom življenju nekako smirili i umirili, pa niti mirišu, niti ono drugo. Ne da se, majka, jer tko može majčinu ljubav zaustaviti, prekinuti? A Isus? A Bog šuti. Uvijek je, brate i sestro, zanimljiva ova Božja šutnja, koje doduše mogu razumjeti samo oni koji su i sami spremni ući u šutnju vlastitog života. Ma zasigurno je pedagoška, zasigurno ispituje dokle će ona ići. Ignorira i obraća se i dalje učenicima. Pa ja sam došao najprije izgubljenim ovcama doma Izraelova. Sve to stoji, to je Božja pedagogija, tako je Bog zamislio da kroz jedan izabrani narod uđe do svih naroda svijeta. Ali ona ne može biti zadovoljna tim odgovorom, jer taj odgovor neće vratiti mir i radost u majčino srce. I tada, ali već nekako smirena u sebi, nema više onoga unutarnjeg krika, jer po tom vapaju molitve približila se Bogu, a plod Božje blizine, plod biti u Božjoj blizini, uvijek je smira i mir, lakši, snažniji način nošenja svoga križa i svoje boli. Baca se ničice predanje, približimo se još više i samo onako, više ne toliko ljudskim, nego samo majčinskim srcem progovara: Gospodine, pomozi. Ja sam rekla sve što sam imala. Više ni ovo napačeno srce poradi bolesnog djeteta nema što reći. Ja te samo molim, pomozi. I opet Bog kao da šuti. Bog koji dolazi radi čovjeka, ovdje čeka onaj trenutak da se čovjek u svojoj čežnji za Bogom sav pretvori u jednu molitvu. Ona je postala molitva. Gospodine, učini nešto. Ma ne doliko je da se uzme kruh djeci i baci psićima, ako zanemarimo način komunikacije onoga vremena, da su za židovski narod svi pogani, svi oni koji su bili izvan izabranja, bili nazvani psima. Iako Isus ublažuje tu riječ, neće reći pas nego psić, riječ je oštra, poruka je oštra, poruka reže, a ona smirena, u miru omekšava Božje srce. Ali, Gospodine, i psići jedu od mrvica koje padaju sa stola svoga gospodara. Nikako me to podsjeća na Lazara, onoga u čirevima koji je sjedio pred vratima bogataša i čekao da mrvice padnu. Čekao da se
zajednica vjernika nekako malo više probodi, postane suosjećajna, suosjetljiva, puna empatije i milosrđa za one koji nose vlastite životne križeve, potrebe i boli. Da, Gospodine, ma daj za moje dijete samo mrvicu svoje ljubavi, kako će kasnije vapiti, Gospodine, samo kap tvoje krvi, dovoljna je da spasi čitav svijet. I žena koja nezaustavljivo moli, nezaustavljivo i snažno prilazi Kristu, biva u tom trenutku postavljena iznad svih učenika, iznad svih prisutnih. O ženo, velika je tvoja vjera, neka ti bude kako si željela. Dok, brate i sestro, razmišljamo o našoj osobnoj molitvi, o njezinoj ustrajnosti ili pak mlakosti, o našem molitvenom kriku i vapaju ili možda šapatu, u ovoj ženi otkrivamo sve one samohrane majke, očeve koji se bore za svoju djecu. Ona nam nekako predstavlja sve oni koji gledaju patnju drugih, patnju bližih, a ne mogu pomoći, iako bi željeli, znajući da je sada na redu samo Bog, Božja intervencija. Kako ne pomisliti danas na sve naše majke i očeve koji mole, koji vape, koji su puni boli radi bolesne djece, radi djece koja su otišla putem alkohola, droge, putem izgubljenosti. Kako ne uključiti sve očeve i majke koji gledaju da im djeca idu putem propasti jer su se izgubili na putu života. Previše je oko njih bilo putokaza u propast, a premalo putokaza prema spasenju. Dragi očevi i majke, drago obitelji koji se nalazite u sličnoj situaciji, neka nam ova sirota, a tako bogata žena, bude učiteljica molitve, učiteljica života, učiteljica izlaza iz vlastitih životnih situacija, te njezina ustrajna molitva, krik duše koja boli, bude putokaz i našem sljedećem koraku. Jer molitva koja izvire iz takvoga srca otvara vrata Božjeg srca, otvara vrata neba. Takva molitva oca i majke zasigurno širi Božje ruke i spušta ih na nas. Neka moja i tvoja molitva osnažuje i učvršćuje vjeru, a onda da tako čvrstom i snažnijom vjerom molitva bude još zaufanija, još snažnija, napose za one koji su u takvoj životnoj situaciji, a žive s nama i oko nas. Braće i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje,
svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina, Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovo kraljevstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braće i sestre, vratimo se molitvom Bogu dobrome Ocu, koji želi da se spase. Zajedno mu recimo, usliši nas, dobri Oče. Usliši nas, dobri Oče. Za srbu, da bude u svijetu i brige za svako stvorenje, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za papu, biskupe, prezbitere i đakone, da poslušni Tvome duhu neprestano napreduju u svetosti, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za ljude u javnim poslovima, da svoje znanje i sposobnosti stave u službu općega dobra, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za sve narode i plemena, da na temeljima pomirenja i pravde grade solidarnost i mir, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za nas ovdje okupljene, da nas ovo blagovanje okrijepi za novo zajedništvo s Tobom i sa svim ljudima, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za one koji su preminuli, da ih primiš na gozbu vječnoga života, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Za našega kapelana Dominika, da ga naše molitve i zagovor svetih Eusebija i Poliona prate u novoj službi župnog upravitelja župe svetoga Petra apostola u Petrijevcima, molimo te. Usliši nas, dobri Oče. Bože, gospodaru svega svijeta, iz Tvoje je ruke proistekao sav ljudski rod i Tvoja je volja da se svi ljudi spase. Primi milost molitve koje Ti prikazujemo i usmiri korake čovječanstva prema vječnom zajedništvu koji nam je omogućio Tvoj Sin Isus Krist, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Thank you.
molite da naša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Primi, o Gospodine, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, ove prinose kojima se ostvaruje tajanstvena razmjena naših i Tvojih darova. Mi Tebi donosimo što si nam dao, a Ti nam u svom daru podaj sama sebe po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama i s duhom Tvojim. Gore srca imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si u svom milosrđu tako svijet uzljubio, da si nama za otkupitelja poslao Sina svoga. On je proživio naš ljudski život, s nama u svemu jednak osim u grijehu, da tako u nama zavoliš ono što ti bijaše milo u Sinu. Što smo neposluhom izgubili, ponovno smo dobili njegovim posluhom. I stoga sa svim anđelima i svetima i mi te, Gospodine, hvalimo i radosno tebi kličemo. Istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovaj kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja, i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Đurom, pomoćnim biskupom Ivanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Euzebijem i Polionom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato i danas puni pouzdanja molimo, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodin Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Thank you.
Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Gospodine, ovom pričešću dao si nam dioništvo u svome Sinu Isusu Kristu. Molimo te da nas sveta tajstva preobraze na njegovu sliku, te se pridružimo njegovoj proslavi u nebu, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Poslušajmo župne obavijesti. Susret Šenštatske obitelji bit će sutra u ponedjeljak 21. u 19. sati u našoj pjevaonici. Ono što je bilo daleko, sad je blizu. Odlazi nam naš kapelan, zato se radujemo. Jer odlazi nakon 4 godine kapelanije na samostalnu župu. Znate kako je to bilo prije godinu dana kad smo došli, sjednimo mi ujutro na kavi, a on kaže 3, 6, 5. Sutradan 3, 6, 4, pa šta broji? Preksutra 3, 6, 3, e onda ja skužim, on polako odbrojava. Onaj trenutak kada će moći radosno zahvaliti Gospodinu za službu župnog vikara i nastupiti onako samostalno. Pa dragi prvočasni Dominiče, dragi prijatelju, zahvaljujem dragom Bogu i vama na vremenu provedenog sa mnom na njivi Gospodnjoj, najprije u župi Duha Svetoga u Slavonskom Brodu, te na nesebičnom bratskom i pastoralnom darivanju tijekom protekle godine u našoj župi svetih Eusebija i Poliona. U suživotu ljudi, u zajedništvu s Kristom, svladavaju se poteškoće oblikovane našim ljudskim slabostima i istovremeno uči i stvara. Svojim ste nas kratkim i jasnim propovjedima mnogo toga podučili, a prije svega da kao kršćani moramo biti jednostavni, iskreni i srdačni u svojoj jednostavnosti. Hvala i za svesrdnu pomoć oko uređenja crkve, dvorišta, župne kuće te vjeronaučnih dvorana. Danas se opraštate od nas, a već preko sutra vaša vas misija širenja žive Kristove riječi čeka da je nastavite u župi svetoga Petra apostola u Petrevcima. Božje stvari začinju se u skrovitosti, one su poput zrna gorušice, baš kao i svećeničko poslanje, korak po korak do svetosti. Nadamo se da će vam služba u našoj središnjoj Vinkovačkoj župi ostati u lijepom sjećanju. Da loše stvari, ako ste ih ovdje doživjeli, ovdje i ostavite, a sve ono dobro i lijepo ponesete sa sobom kao trajnu uspomenu na župu i ljude u gradu na Bosutu. Na tom putu neka vas prati zagovor naših nebeskih zaštitnika, svetih Eusebija i Poliona. Draga braćo i sestre, dragi župljani župe svetih Eusebija i Poliona ovdje u Vinkovcima, prije 4 godine za svoje mladobisničko geslo izabrao sam retke iz Lukina evanđelja koji kažu idi pa i ti čini tako, koje su bile upućene čovjeku koji je pitao Isusa što mi je činiti. I jednostavan Isusov odgovor ovome čovjeku, a i danas svakome od nas, idi pa i ti čini tako kako je to činio Isus, apostoli i sveci crkve Božije, zato smo pozvani i mi to činiti isto danas. To geslo trudio sam se i obilježilo je moju 4-godišnju službu župnoga vikara, odnosno kapelana, najprije u Đakovu, potom u Slavonskom Brodu i ove godine u gradu Vinkovcima. Upiti Bogu što mi je činiti, propitkivanje jesam li sposoban, zahvaljivanje, dobri ljudi, sakramenti i druge pastoralne zadaće dio su koji stoje iza moje kapelanske službe u svakome mjestu, pa tako i danas u Vinkovcima.
Godina dana brzo prođe, kapelani dolaze i odlaze, ali svaki od nas koji je bio i koji dolazi ima i svoje mane i sve one svoje dobre osobe. Možda premalo vremena za neko dublje upoznavanje, no dovoljno vremena za steći lijepe uspomene. Mnogi susreti s vama, dragi župljani, bili su plodonosni, kako oni osobni, tako i oni zajednički. Ministranti, mladi, stari, krizmanici, pjevači, čitači, svatko je ovih godina ostavio poneki trag u mome svećeničkom životu. Od srca svima hvala na svakom obliku suradnje. Ovim putem na poseban način evo želim se zahvaliti župniku Florijanu na provedenom vremenu s njim, kako u bivšoj župi, tako i ovih godinu dana u Vinkovcima. Dragi brate, hvala za svaki savjet, opomenu, pohvalu, za svaki bratski zagrljaj. Jedva čekam utorak da mu mogu reći sad konačno župnik ti, župnik ja. Nema više mi i vi, nego dođi sad na raport. Ponizno molim za sve one gorke i možda loše trenutke naših susreta. Nije bila namjera ikada ikoga povrijediti, ali možda u smetenosti i mladosti svatko pogriješi. Ja zaboravljam sve ono možda loše što je bilo, a sa sobom dalje u Petrijevce i dalje u život nosim ono dobro. Bog koji nam svakoga dana oprašta, neka pokaže svoje milosrđe nad svima nama. Molimo jedni za druge da budemo vjerni Kristovi svjedoci i hrabri navjestitelji riječi Božje po primjeru naših zaštitnika svetih Eusebija i Poliona. Od srca još jednom svima hvala. S obzirom da je kamera uključena, ja ću reći svi oni koji se žele osobno pozdraviti s kapelanom, neka dođu sada poslije mise u župni dom, a kad isključe kameru, reću dođite na rakijicu. Da, braćo i sestre, hvala Gospodinu na svoj jakosti, blizini i snazi. Isuse, sine Davidov, smiluj mi se, kći, sin, obitelj, suprug, žena, majka, otac, teško mi je bolestan. Gospodine, pomozi. I onda Kristov odgovor, neka ti bude kako želiš, neka ti bude kako si vjerovao i kako vjeruješ, jer velika je tvoja vjera. Budimo, braćo i sestre, velikani u vjeri i molitvi. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.